Automobili, motocikli, povoljne kupnje, tržište, noviteti, testovi iz zemlje i svijeta. Svaki tjedan slušaj Autoservis. Jedini besplatni servis u hrvatskom eteru. Dobar vam dan i dobrodošli u još jedan autoservis, automobilski intervju tjedna. Ja sam Ajda Lojopalović. Proljeće nam je stiglo, a sa proljećem kreću konačno i automobilski sportski doživljaj, a sezonu će otvoriti i ove godine reli u Kumrovcu. Stoga je moj današnji sugovornik Željko Štefanić, direktor relija Kumrovec. Dobrodošao. Hvala lijepa, još bolje vas našao. Dakle, Autoklub Delta Sport i ove godine se primio organizacije Kumrovca, međutim ove godine čini se da ćemo gledati jedno puno bolje i puno drugačije izdanje. Otkud zapravo krenuti, možda od novoga koncepta? Pa, u stvari da, znači vratili smo se na, ajmo reći, sprint izdanje natjecanja sa nešto smanjenom kilometražom, gdje prvi dan smo uveli jedan novitet, a to je prolog u Termama Tuhelj, koji je više show, nekakav program nego službeni dio natjecanja, i drugi dan imamo nešto manje od 50 km brzinskih ispita. To je vozačima interesantnije, sve je kompaktno, sve je na jednom mjestu, tako da vjerojatno i to razlog većeg broja prijava i same činjenice da se puno priča o ovom bili. O ovome reliju se priča unaprijed, ali isto tako vi ste se potrudili da i promocija relija bude i ove godine na visokome nivou, tako evo u trenutku dok ovo slušate odvijat će se i neke posebne promocije uoči samoga relija, recimo u Westgate shopping centru. Što ste tamo isplanirali? Tako je, znači od 2. do 4.4. znači četvrtak, petak, subota od 9 ujutro do 21. Imat ćemo tamo izloženo nekoliko natjecateljskih automobila. Svi koji će doći moći će se upoznati sa nekakvim osnovnim informacijama, prije svega o autosportu pa o našem reliju, o tome kako postati sudac, vozač, kako započeti karijeru. Također organizirana je i nagradna igra za sve posjetitelje. Znači pobjednik dana, s obzirom da ih imamo 3, osvojit će nagradu, a to je vožnja na prologu Termama Tuhelj između 2 brzinska ispita. Mislim da će biti zanimljivo za sve koji će doći, imati šta vidjeti. Svakako, to je definitivno pokazao se već i ranije i na drugim natjecanjima jedan od najjačih mamaca, jer mnogi vole iskusiti kakav je to osjećaj sjesti na suvozačko sjedalo u pravom trkaćem reli automobilu, i vjerujte mi na riječ, stvarno je poseban doživljaj. Oni koji su probali su bili oduševljeni, pa stoga eto isplati se malo i poigrati i možda osvojiti takvu jednu vrijednu nagradu. No, vratimo se još na trenutak na ovaj spomenuti prolog. Da li će taj prolog biti obavezan za sve koji pristupaju, dakle, ovogodišnjem reliju Kumrovec, ili je on opcionalan? On je obavezan, znači u samom programu natjecanja piše da je obavezan za sve posade. Posebno će se mjeriti vrijeme za to, bit će i proglašenje pobjednika, znači zbroj rezultata prvog i drugog prologa, poslije toga jedan reli party, tako da mislim da će biti svim vozačima zanimljivo i publici sve se odvija na jednom mjestu, tako da bit će gušto voziti. Mm-hmm. Mogu malo pogledati reli pa poslije na bazen. Šalim se, ne. Govorimo naravno o datumima. Petak 10. travnja, odnosno subota 11. travnja, dakle ima još nešto vremena je preostalo, pa je možda zgodno pitati u ovome trenutku dok se razgovaramo trenutačno koliko je zapravo prijava zaprimio organizator za ovaj reli. Početak je sezone, pa je ta brojka više nego zanimljiva. U ovom trenutku, znači, nisu još sve prijave službene, ali to je kod nas uobičajeno da se čeka uvijek zadnji čas. Imamo 55 prijava, znači od toga je dio još uvijek predprijava, ali u komunikaciji s vozačima znamo da će gotovo svi ti koji su se predprijavili i doći na natjecanje. Ovaj vikend se još odvijaju nekakva reli natjecanja, nešto u Austriji, nešto u Mađarskoj, tako da nakon toga, kad svi znaju kakva je situacija s automobilima, vjerujem da će svi poslati prijave, odnosno da će i ta brojka porasti. Znači nama je deadline za prijave 3. travnja, ima još dovoljno vremena, pogotovo za naše vozače koji još tjedan dana vremena da se skupi to do nekakvih 60, pa možda i više. 4. reli Kumrovec 2015. 10. travnja prolog na parkiralištu Termi Tuhelj, 11. travnja start i cilj u muzeju Staro selo u Kumrovcu sa brzinskim ispitima udaljenim samo 3 minute hoda. Ulaz je besplatan. Čekamo vas u Hrvatskom Zagorju.
Evo nas natrag, slušajte i dalje Autoservis automobilski intervju tjedna. Moj gost danas je Željko Štefanić, direktor relija Kumrovec, koji se održava 10. i 11. travnja na području Hrvatskog Zagorja, dakle ne samo Kumrovec, već prethodno i Tuheljske Toplice u petak. Upravo uz ovaj prolog u Tuheljskim Toplicama veže se još jedna novost, jedna dobra suradnja koju ste započeli sa Kreator TV-om, koji je onako nekako specijalizirao se za recimo oktanske sadržaje. Tako je. Znači, nakon dugo vremena uspjeli smo dogovoriti, ajmo reći, jednu ekskluzivu u hrvatskom auto i sportu, hrvatskom auto i karting sportu, a to je da ćemo prvi prolog Terma Tuhelj koji počinje u 18 sati imati u izravnom prijenosu. Znači, svi će moći pratiti to putem malih ekrana koji gledaju Kreator TV, a u slučaju da ne gledaju tu platformu, prijenos će ići putem live streaminga, pa oni koji neće moći biti prisutni na samom natjecanju i gledati to uživo, imat će priliku to pogledati u izravnom prijenosu na televiziji ili putem interneta. Imate posebnu web stranicu zapravo na kojoj se mogu pronaći sve informacije, to je www.reli-kumrovec.com. To pretpostavljam dnevno ažurirate sa svim aktualnim informacijama. Tako je, znači sve informacije službene objavljujemo na našim web stranicama, a i na Facebook stranicama, znači ko dođe na stranicu od Relija Kumrovec, vrlo lagano može preko nje doći do Facebook stranice, tamo čak ima nešto više informacija, web više čuvamo za onaj službeni dio, ovo je onako fan zona je Facebooka i zanimljiv je, Facebook je interaktivan sam po sebi, pa je tamo jednostavnije doći do svih informacija. Da, kada smo već kod fan zone, ono što najviše zanima ljubitelje relija je među ovim za sada prijavljenim, iako smo rekli da ta brojka još uvijek nije konačna, ima li posebnih onih automobila radi kojih ekipa dolazi na relije, ruku na srce gledati? Ima, znači imamo najavu jednog R5 vozila, to je mađarska posada Kovač Istović, R5 vozilo za bolje poznavatelje relija, to je znači automobil gotovo u rangu VRC-a, ovog novije generacije, i imamo jednu stariju Subaru Imprezu VRC, to je poslastica također za sve gledatelje, uz to 10-ak Mitsubishija, nešto još Subaru-a, ovih malih automobila koji su izuzetno brzi i atraktivni. Mislim da kogod dođe imat će priliku vidjeti dobar reli, dobre posade i bit će zabavno. Još samo ako bude lijepo vrijeme, a trebalo bi biti, bit će tu stvarno puno gušta. Reli Kumrovec u nekim prijašnjim izdanjima, ja ću reći svoje osobno iskustvo, zapravo vrlo je zgodan za gledatelje jer možete doći parkirati svoje vozilo i zapravo nekom ugodnom šetnjom doći do neke točke s koje se stvarno dosta toga može vidjeti. I ove godine pretpostavljam da je isti koncept. Gdje je najbolje kada se dođe u Kumrovec, što bi vi preporučili gledateljima, gdje stati s autom, kamo krenuti i hoćete li posebno označiti možda ta mjesta? Tako je, znači kad se uđe u sami Kumrovec, bit će oznake za gledatelje, parking će biti osiguran, strelicama ćemo definirati mjesto, ima jedan dobar parking za puno posjetitelja, a samo natjecanje, znači ceremonijalni start je u pješačkoj zoni u samom središtu Kumrovca, brzinski ispiti su 3 minute pješke, znači nema potrebe, kako je to u pravilu uobičajeno na drugim relima, jurica jednog brzinca na drugi, parkirate svoj automobil, pinklec na pleća i idemo gledati reli. Znači cijeli dan uživancija u prirodi uz automobile koji voze na kružnim brzincima na istim lokacijama, imat će šta vidjeti, nema brige. Što se tiče same satnice u subotu, kako su stvari zamišljene kada starta prvi brzinac i kada očekujete cilj relija? Prvi brzinac starta u 11:31, ali vratit ću se malo unatrag, znači ceremonijalni start nam je u 10 sati ujutro. Nakon toga kad sva vozila prođu kroz startni portal, idu u servisni prostor, da su slobodni i znači sat i pol kasnije, 11:39 je zamišljen start prvog brzinca. Znači nekakvih 2 sata će biti između svih brzinaca, razmišljamo malo o promjeni satnice, zato imamo velik broj posada u ovu planiranu prvobitnu satnicu, bojim se da to nećemo sve stići odvoziti. Cilj bi trebao biti nekakvih 19 sati i svečana podjela nagrada je na rampi, znači ciljno nema ceremonije nikakve nakon toga.
Dobro, sve su ovo vrlo važne informacije i za one koji možda nisu ljubitelji relija, ali sada nas čuju, a u tom području ima i brojnih vikendica i kleti i tako dalje. Proljeće, ljudi vole doći tamo, znači bit će neka posebna regulacija prometa. Tako je, zatvaramo znači ceste samog Brzinca, a i jedan mali komad etape, znači kompletni itinerar natjecanja je zatvoren za javni promet, ali nema nikakvih problema sa lokalnim stanovništvom, mi već mjesecima to obilazimo, na kraju krajeva i vozili smo tamo već 3 godine. Svi imaju obavijesti kad je šta zatvoreno, uvijek u slučaju nužde postoji mogućnost propuštanja automobila, ali ne vjerujem da ćemo imati tu ikakvih problema. Postoje obilazni trasi za stanovništvo, između ostalog i za sve gledatelje koji će baš htjeti doći na nekakvu lokaciju Brzinca. Imamo trase u relivu gdje ću nacrtane kako mogu doći na 5 atraktivnih pozicija koje smo smislili za sve gledatelje. Rekli smo zapravo najvažnije stvari koje se tiču ovogodišnjeg izdanja Reli Kumrovca, posebno ćete ga najaviti jednim promo eventom u Westgate Shopping centru vikend ranije, sve se skupa odvija u petak 10. travnja, odnosno subotu 11. travnja, vrlo je lak prilaz za gledatelje i sam koncept je takav da je reli zanimljiv, da se može vidjeti što više atraktivnih vožnji i da gledatelji na kraju dana budu zadovoljni, a bome i vozači. Za razliku od nekih drugih relija, Reli Kumrovec se vozi na 100% asfaltnoj podlozi. Ova organizacija ovakvog kompaktnog relija se pokazala kao dobitna formula i evo sada vam moram pitati kao direktora relija, je li stiglo vrijeme za nekakve promjene u hrvatskom reli sportu? Teško pitanje. Bilo je puno diskusija oko toga, nova pravila, novi troškovi za vozače, kriza je, niko nema novaca. Što je zapravo dobitna formula da se ipak taj sport zadrži i da nastavi nekim dobrim putem, jer stvarno bilo bi šteta prekinuti tako dobru tradiciju samo radi nedostatka novca? Da, slažem se. Mislim da je formula u smanjenju, znači, samo koncepta relija. Znači, sprint relije, ajmo reći, nekakva realnost za hrvatske vozače, jer jednostavno hrvatski vozači u ovom trenutku, bojim se da nemaju dovoljno novaca voziti velike relije od 300-400 km etape, 200 km ako ne i više brzinskih ispita i koji traju 2 ili 3 dana. Naravno, sigurnosna pravila moraju biti strogo poštivana prema svim standardima FIA, zato mi imamo sreće da, hvala Bogu, još nismo imali nekakvih težih posljedica na natjecanjima. Nadam se da će tako i ostati za sva vremena dok god ću se ja baviti tim sportom. Ali treba razmišljati, znači, o nekakvom konceptu možda smanjenih relija. Nešto slično se rodilo u prvenstvu Sjeverne lige, ali to živi samo na ovom području. To bi trebalo po meni zaživiti na cijelom teritoriju Republike Hrvatske, jer u ovom trenutku velikih auti i velikih onih koji mogu financijski podnijeti cijelu sezonu, uključujući i velika natjecanja, mislim da, ako kažem broj 10, da sam puno rekao. Ja mislim ne želimo jednostavno reli sa 10 automobila na startu, znači treba se prilagoditi mogućnostima u kojima živimo. Tako je, vremenu. I mislim da se sa time slaže i većina vozača, barem evo ovi zimski mjeseci su se iskoristili za brojne diskusije na temu offline ili online, sasvim svejedno, ali evo mene osobno veseli ova brojka, toliko posada koje su vam se do sada prijavile, pa neka i bude i 40, već će i to biti sjajan rezultat, ali vjerujem da ćemo zapravo bliže biti brojci od 60 automobila, koliko god to vama organizacijski pričinjalo problem, nama gledateljima će to biti super. Tako da, evo, vjerujem da svi oni koji vole autosport će pronaći vremena upravo toga vikenda i podružiti se sa najboljim hrvatskim relijašima, ali nisu tu samo hrvatski relijaši, dolaze i vozači iz drugih zemalja. Tako je. U ovom trenutku imamo prijavljene posade iz 5 europskih zemalja, znači Mađarska, Austrija, Hrvatska, Slovenija i Srbija, 2 posade iz Srbije. Vjerujem da će to čak i porasti na još nekakve brojke iz strane zemlje, ali ako ne poraste, ovo je zadovoljavajuće. Više u Hrvatskoj ne postoji međunarodno prvenstvo Hrvatske, znači prvenstvo je zatvoreno samo za vozače sa hrvatskim licencama, a za privući ostale natjecatelje iz drugih zemalja, znači treba se potruditi, treba obići dosta relija po vani, treba izlobirati i tako dalje i na kraju krajeva treba im ponuditi zanimljiv sadržaj, ne samo natjecateljski, nego i gastronomski, ugostiteljski,
sve to mora skupa biti zanimljivo da bi oni došli, evo, voze se za pehar, ne voze se za ništa drugo. Da. Vidjet ćemo, ajmo pričekati do kraja natjecanja, onda ćemo vidjeti da li smo napravili dobar posao. Kao direktoru relija želim vam puno sreće u onom organizacijskom smislu, nadam se da će sve proći u dobrom duhu i dobroj sportskoj atmosferi, bez incidenata, bez nekakvih nesreća i slično. Vjerujem da ste zapravo osigurali sve potrebno da bi se upravo tako i odvijao ovogodišnji prvi reli Kumrovec u hrvatskom reli prvenstvu. Toliko za danas, poštovani slušatelji. Željku Štefaniću hvala, ponovno se čujemo idućega tjedna, do tada lijep pozdrav. Autoservis. Vijesti.